Bila jednom jedna zemlja vesela, čujte djeco kako nam je prekrasna. Tamo žive vilenjarci, čudna bića, čarobnjaci. Tamo žive male vile, vještice i strašne sile. U zemlji mašte sve, baš sve je moguće. Svijet bajki pun veselja, radosti i lijepih želja. Kad te stisne neka muka, kad ti treba topla ruka, pridruži nam se ti. Svijet bajki pun veselja, radosti i lijepih želja. Kad te stisne neka muka, kad ti treba topla ruka, pridruži nam se ti. Spuštala se noć, zima je stezala, a snijeg nemilice vijao nad krovovima grada. Bila je posljednja večer u godini, staro ljeto. Promrzla i gladna, mokrim ulicama vukla se mala djevojčica. Kako je hladno. U prevelikim papučama, zamotana samo u crveni rubac koji joj je ostavila pokojna majka, s pregačom punom šibica, zaustavljala je rijetke prolaznike. Gospodine, molim vas, kupite šibice. Ne hvala, ne pušim. Gospođo, kutija šibica za samo jedan novčić. Ne bih, curo, hvala, imam upaljač. Zar nikome ne treba ni malo ove moje topline? Cijeli dan je ništa prodala, ni šibicu. Što da radim? Nisam zaradila ni jednog novčića. Kada bi došla kući praznih ruku, otac bi je prebio i otjerao nazad na ulicu. Nikako mi se ne piše dobro. Zakruljilo joj je u želucu, glad ju je mučila, zima pritiskala. Prislonila je nos na prozor kroz koji je mogla vidjeti jednu sretnu obitelj u toploj sobi kako sjeda za stol uz novogodišnju večeru. Eto, prošla je još jedna divna godina. Daj to meni, daj mi to. Mogu ja pojesti ovaj batak? Hej, djeco, polako, ima za sve. Ma kako su slatki. Kako su samo sretni. Odjednom ulicom projuri kočija. Umalo pregazi jadnu djevojčicu. Ja, u blato sam pala i šlape su mi ispale s nogu. Gdje su mi šlape? Jednu šlapu nikako da nađe, a s drugom pobjegne neki dječak. Vrati mi šlapu! Ko nađe njegova? Ali smrznuće mi se noge. Zateturala je i pala na ulicu. Slabost ju je obuzela. Ne mogu više. Ne mogu više stajati na nogama. Zaklonila se sirotica u kut između dvije kuće, skutrila i nožice podvila podase. I dalje joj je bilo hladno. Ručice su joj obamrle od studena. Samo jedna šibica bi me zagrijala. I kresne jednu. Kako je samo plamtjela svijetlim plamenom i grijala joj prstiće, obraze i nosić. Kao mala svjećica. Nadnijela je ruku nad šibicu i učini joj se kao da sjedi
pred velikim kaminom u kojemu se vatra razgorjela i raširila toplinu. Koje li radosti! Djevojčica ispruži nožice da i njih ugrije. Kad li plamen utrnu i kamina nesta, a ona se nađe u tami s dogorjelom šibicom u ruci. Zapalit ću još jednu šibicu. Možda otac ne primijeti. Djevojčica zapali drugu, pa i ona zaplamtje čudesnom svjetlošću koja je na zidu treperila živim sjenama. Ugleda postavljen stol na kojemu se zamamno pušila pečena guska, a torte i kolači čekali su da netko u njih zagrize. Nikad nisam osjetila ovako divne mirise. Djevojčica skoči da na gozbu navali, ali se u to šibica ugasi. Ostao je samo debeo, hladan zid na kojemu je netko napisao: Sretna nova godina. Ma kakva sreća! Iz godine u godinu sve je teže i teže. Jedna zvijezda pade i ostavi dug plameni trag na nebu, a djevojka se sjeti svoje pokojne majke, koja ju je uvijek pružala utjehu. Sad je neko umro. Majka mi je govorila, kada zvijezda padne, jedna duša ode u nebo. Djevojčica opet kresne šibicu o zid. Plamen sve unaokolo rasvijetli, a djevojčica se nađe pod prekrasnim božićnim drvcem okruženim poklonima. Usred tog sjaja stajala je njena majka, sva blistava i blaga, kao u nekom snu. Majko! Dijete moje. Uzmi me za sobom, majko! Ne želim da nestaneš kao što je nestalo tople peći, guske i kolača. I djevojčica krene paliti sve preostale šibice, kutiju po kutiju, da što dulje zadrži majku. Šibice su svijetlile kao u po bijelog dana, a majka nikad još nije bila tako lijepa. Pruži mi ruku. Evo me, majko! O jadno moje malo dijete. I podiže majka djevojčicu u naručje i poleti je s njome visoko, sred sjaja i radosti. Nesta hladnoće i gladi i straha. U hladno jutro u kutku uz kuću skamenjena sjedi mala djevojčica, crvenih obraza, sa smiješkom na usnama, mrtva, smrznuta posljednje noći u staroj godini. Ljudi su se okupili nad malim mrtvim tijelom što se ščučurilo držeći šibice. Jadnica. Htjela se samo ugrijati. I nitko nije ni slutio kakve su je se divne slike ukazale pred očima i u kakvu je sjaju sa svojom majkom ušla u novogodišnju radost. Bila jednom jedna zemlja vesela, čujte djeco kako nam je prekrasna. Tamo žive vilenjaci, čudna bića, čarobnjaci. Tamo žive male vile, vještice i strašne sile. U zemlji mašte sve, baš sve je moguće. Svijet bajki pun veselja, radosti i lijepih želja. Kad te stisne neka muka, kad ti treba topla ruka, pridruži nam se ti. Svijet bajki pun veselja,
radosti i lijepih želja. Kad te stisne neka muka, kad ti treba topla ruka.